Župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak je sa suradnicima posjetio Veliku Ludinu. Obilazak je počeo u zgradi općine Velika Ludina potpisivanjem sporazuma o sufinanciranju obnove mosta i prometnice u Velikoj Ludini. Evo danas smo u općini Velika Ludina potpisali sporazum o rekonstrukciji ceste u duljini od otprilike 1 km u ulici Svetog Mihajla. Rekonstrukcija obuhvaća i rekonstrukciju mosta preko potoka Ludinice i izgradnju pješačke staze. Osim proširenja mosta, most će dobiti pješačku stazu, kao što će pješačku stazu dobiti i ostatak ceste. Vrlo smo zadovoljni suradnjom s općinom Velika Ludina, već postoji dugogodišnja suradnja između Županijske uprave za ceste Sisačko-moslavačke županije i općine Velika Ludina. U posljednjih 2 godine smo na području općine Velika Ludina izgradili, odnosno obnovili oko 11 km cesta. Vrijednost radova je 800.000 eura. Financiranje prema već uvriježenom sustavu 50-50 ŽUC općina. Dok se završetak radova očekuje tijekom sljedeće godine. Suradnjom je zadovoljan i načelnik općine Dražen Pavlović. Pa evo već uobičajena situacija koja više godina traje. Mi smo obnovili praktički sve županijske ceste na našem području, od ceste u Okolima prema Okolima, od ceste u Vidrenjaku, od ceste evo sada od Male Ludne pa sve do Mustafine Klade. Znači prije toga imamo obnovljene ceste u Katoličkom Selištu i Gornjovlakničkoj, to su sve županijske ceste. I sada na kraju nam je ostala još ovaj mali komad od 1 km ceste koji povezuje centar Velike Ludine sa Malom Ludinom i Grobljem. I tu je bitno da je to centar, da to ovoga koriste i pješaci. Tu ćemo proširiti cestu, napraviti pješačku stazu kvalitetnu da ljudi mogu tu da nesmetano hodati, a zbog svega toga treba proširiti i most koji je usko grlo u prometu, znači i za dvosmjerni promet da bude ovoga dovoljno široka cesta i za pješačku stazu. Evo ja isto izražavam zadovoljstvo sa suradnjom ovoga sa županom i evo, uspijevamo odraditi sve svoje planove. Danas smo potpisali vrlo važan sporazum. Svaki sporazum koji smo do sad potpisali, mi smo ga i realizirali, tako da će biti to i sa ovim sasvim sigurno. Što se tiče i uvaženi župan i načelnik su kazali, znači radi se o zahvatu koji je nešto oko 1000 metara, 1 km, širina ceste je 5,5 metara, plus pješačka staza 1,60 m, znači cesta će biti puno šira. Radi se pored rekonstrukcije ceste, pored proširenja, radi se i rješavanje oborinskih voda, tako da će ta cesta imati sve uvjete za bolje prometovanje u interesu svih onih ljudi koji ovdje prometuju. Isto tako smo predvidjeli u projektu rješavanje i javne rasvjete na toj prometnici. Projekat radimo zajedno sa općinom Velika Ludina. Nakon završetka projekta očekujemo ishođenje građevinske dozvole i počinjemo sa radom. Vrijednost projekta je načelnik rekao, to je ukupno sa PDV-om oko 800.000 eura. Župan Celjak je obišao ulicu koja će biti rekonstruirana, kao i lokaciju gradnje sportske dvorane pokraj osnovne škole Ludina. Posjet Velikoj Ludini župan je sa suradnicima zaključio obilaskom osnovne škole Ludina. Ovdje u Velikoj Ludini smo uložili u našu školu, kao što ulažemo u obrazovanje diljem Sisačko-moslavačke županije. Imamo nove uređaje u kuhinji, što je naravno važno kako bi se pripremali što kvalitetniji obroci za naše učenice i učenike. Isto tako sufinancirali smo izvođenje radova u cilju povećanja prostora za boravak, tako da imamo 26 učenika u boravku, što je iznimno važno, i htio bih naglasiti da ćemo i ove godine osigurati besplatno ljetovanje za sve učenike svih 4. razreda, svih osnovnih škola u Splitu, pa pozivamo naravno i ravnatelja i učitelje i roditelje da omoguće djeci da idu u Split i ove godine kako bi stekli nezaboravne uspomene. Ono što je važno da se općina Velika Ludina u partnerstvu sa Sisačko-moslavačkom županijom, stječalištem Topuskoj, Top Termama, javila na natječaj Ministarstva turizma i sporta i odobreno nam je 6,2 milijuna eura za izgradnju dvorane koji će naravno koristiti i učenici. Dvorana će se koristiti za razne kulturne, sportske, turističke manifestacije i ono što nam predstoji raspisivanje javne nabave za izvođenje radova
i u vrlo kratkom budućem vremenu izgradit ćemo i dvoranu i napokon će Velika Ludina dobiti svoju dvoranu. Škola ima 176 učenika, 16 razrednih odjela i u školi se nadaju, rekao je ravnatelj Tomislav Pavlović, da će od ove jeseni učenici osnovne škole Ludina prvi puta ići na nastavu u jednoj smjeni. Jednim dijelom zahvaljujući tome što imamo dovoljne kapacitete, a s druge strane onaj dio koji nas jako veseli je buduća dogradnja škole koja će u partnerstvu sa županijom i ministarstvom biti u mogućnosti realizirana kroz nekoliko godina. Moram se osvrnuti svakako i za ovaj dio projekta dvorane, od čega će svakako koristi imati školski učenici koji će jedan dio svoje tjelesne zdravstvene kulture, ali isto tako i projekata i različitih dana škole moći onda održati i tamo. Da se osvrnem malo i na suradnju sa županijom i sa općinom, zbog toga što je županija uvijek podržavala projekte i financirala ne samo prostorije produženog boravka i kuhinju, već isto tako i naše projekte Erasmus, na koje smo jako ponosni, koje u ovih 10 godina smo povukli otprilike 800.000 eura zajedno u projektima kojima smo sudjelovali. Kako bi se dvorana mogla izgraditi, kupljena je dovoljna količina zemljišta, naglasio je načelnik Pavlović, te nastavio. Naravno, ishodili smo i građevinsku dozvolu, znači sva projektna dokumentacija je gotova i uskoro će dvorana biti spremna za javnu nabavu i iza toga ide gradnja. I negdje do sredine 2026. dvorana treba biti gotova, tako da neće se to dugo čekati, ići će to sve brzo. Evo, mi smo jako zadovoljni što ćemo imati trodjelnu, veliku sportsku dvoranu sa 500 sjedećih mjesta na tribinama, koja je ovoga... bit će moguće imati, odijeliti te dvorane da budu u kombinaciji, da imamo jednu veću i jednu manju, znači moći će se pregrađivati. Moći ćemo tu raditi manifestacije kakve do sada nismo mogli, kakve sada moramo raditi vani, gdje imamo veće turnire ili veće kulturne ili sportske događaje, tako da evo, ali očekujemo i u budućnosti da će Velika Ludina ići u pozitivnom smjeru, da će se ovdje i doseljavati ljudi, da će ovdje doći i do nataliteta, da će se ovdje razvijati i gospodarstvo, što je u najavi, i evo, jako nam je drago da smo uspjeli na ovom natječaju. Koliko je to velika stvar za nas, možem vam reći to da mi stalno dobivamo novac iz fondova Europske unije, mi smo na nekih desetak projekata dobili ukupno do sada negdje sve zajedno oko 2 milijuna eura, što kad se pretvori u kune 15 milijuna kuna, nije to malo za našu općinu, a evo, to je 2 milijuna kuna svi dosadašnji projekti, a ovaj projekat 6,2 milijuna. Dakle, evo, to je dovoljno da vidimo kako smo dobro ovoga uspjeli na tom natječaju. Zaista je bila jedna kvalitetna priprema i jedna smo od rijetkih općina koja se svojim projektom prošla na tom natječaju. Tako da evo, ništa drugo. Sada nam predstoji da realiziramo to. Gledat ćemo da to bude u roku i što kvalitetnije izvedeno, te se nadam da će naši stanovnici ovime imati bolji, kvalitetniji i ugodniji život, naglasio je načelnik Pavlović.